Nedávno skúšku. Naša škola je jako veľká. Broj preko 500 učenika. Mi smo područna škola koja broji 55 učenika koji su raspoređeni u tri odjeljenja. 55 djece učenika koji u ovoj školi učenici treba se za život. Najče naučimo u školi, ali u kutu se uči svaki dan. I prije nas je ova škola imala svoje učenike koji su danas direktori preduzeća, pomoćnici direktora, vojna lica, policajci, inspektori, doktori, vjerski, službenici, prosvjetni radnici, samostalni privrednici i još mnogo drugih zanimanja. Ja sam sa ponosno što sam i ja učenica ove škole. Ja sam sa surašan biti čovjek svjetljena. Znači mene da je škola jako skoro. Neke stvari više o tome će nam reći Arim i Šepa.